A u Kostreni će se večeras održati 10. tradicionalni čakavski susreti. Domaćin je tamošnja osnovna škola, a u goste im dolaze učenici iz škola s područja Riječkog prstena. Danas nam je srećan dan, našem ča je rojendan. Srećan dan, srećna ja, to je sreća najveća. Uz program Ne pozabi ča, na najbolji način ovi su osnovnoškolci odlučili proslaviti rođendan svojega ča. I to na 10. jubilarnim čakavskim susretima u Kostreni. Najbolji je to način, kažu stariji, da se ne zaboravi tradicija. Jako je važno jer se više ni doma ne govori naša čakavština, tako da te grupe, to je jako, jako važno da se organizira. Velik trud uložila je Čakavska katedra, ali i profesori u školama koji tijekom cijele godine rade s učenicima. Mi ih privolimo da zavole jer to je ipak naša književna baština koju treba očuvati, pogotovo u ovom kraju pomoraca, domaće besede i nastojimo ih zainteresirati na sve moguće načine. Vita i Nola voditeljice su večerašnjeg programa, naravno na čakavskom. Pa pripremali smo se u stvari kroz cijelu godinu i na početku je bilo malo zahtjevno, ali sada je sve to normalno. U programu sudjeluje 110 učenika, a za nastup ih je pripremalo 18 mentora.